ovoj svetoj misi molimo za pokojnu Tinu Maričić i pokojnog Đanija i Cvitu Bajlo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milosvan i mir od Gospodina Isusa Krista sabio sa svima vama i s Duhom Tvojim. Evo, braćo i sestre, danas se slavi blagdan Svete obitelji Marije, Josipa i Isusa. Redovito se slavi nedjeljom, nedjelju između Božića i Nove godine. Evo, ovu godinu je specifično da te nedjelje nema, pa se prebacuje na današnji dan. Sveta obitelj, evo, kaže da će biti posljednja borba između Sotone i obitelji. Evo, tu je ta jedinica društva sveta koja je ostala, a danas nekako neprihvaćena, i želi je se reformulirati da bude, evo, između različitih spolova i tako dalje. Mi se uzdajemo u Božju pomoć, evo, molimo za naše obitelji. Obitelj, evo, nastaju ovdje pred oltarom u našim crkvama, kad se dvoje mladi združuju u jedno, u Sveti sakrament ženidbe. Pa evo, molimo za sve koji Bog zove na taj put i u taj poziv, molimo i za naše obitelji, da ih Gospodin, evo, čuva i podrži na ovom zemaljskom putu. Pokajmo se za naše grijehe i propuste, da možemo dostojno slaviti ovo sveto slavlje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedino rođeni, Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Božji, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se.
Bože, Ti nam u svetoj obitelji daješ divan uzor obiteljskih kreposti i uzajamne ljubavi. Daj da je nasljedujemo, te postignemo vječnu radost u Tvom domu. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Čitanje knjige Sirahove. Gospodin slavi oca u djeci njegovoj i učvršćuje pravo majke nad sinovima njezinim. Tko štuje oca, okajava grijehe svoje, i tko časti majku svoju, sabire blago. Tko štuje oca, radovat će se sa svoje djece i bit će uslišan u dan molitve svoje. Tko časti oca svojeg, dugo će živjeti. I sluša Gospodina, tko čini radost majci svojoj. Sine moj, pomozi oca svoga u starosti i ne žalosti ga za života njegova. Ako mu i razum klone, budi blag s njime i ne grdi ga ti koji si u punoj snazi. Jer ne zaboravlja se milost prema ocu, već se uračunava u oprost grijeha. Riječ Gospodnja. Blago svima koji se boje Gospodina, koji njegovim hode stazama. Blago svakome koji se boji Gospodina, koji njegovim hodi stazama. Plod ruku svoj ti ćeš uživati, blago tebi, dobro će ti biti. Blago svima koji se boje Gospodina, koji njegovim hode stazama. Žena će ti biti kao plodna loza u odajama tvoje kuće, sinovi tvoji ko mladice masline oko stola tvojega. Blago svima koji se boje Gospodina, koji njegovim hode stazama. Eto, tako će biti blagoslovljen čovjek koji se boji Gospodina. Blagoslovio te Gospodin sa Siona, uživao sreću Jeruzalema sve dane života svojega. Blago svima koji se boje Gospodina, koji njegovim hode stazama. Čitanje poslanice svetoga Pavla, apostola Kološanima. Braćo, zaodjenite se kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni, u milosrdno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost, te podnosite jedni druge praštajući si ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi. A povrh svega, ljubav. To je sveza savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim. Mir na koji ste i pozvani u jednom tijelu. I zahvalni budite. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte. Psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim od srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Žene, pokoravajte se muževima kako priliči u Gospodinu. Muževi, ljubite žene i ne budite osorni prema njima. Djeco, slušajte roditelje u svemu, jer je to ugodno u Gospodinu. Očevi, ne ogorčujte svoje djece, da ne klonu duhom. Riječ Gospodnja.
Neka upravlja srcima vašim, riječ Kristova neka u svojem bogatstvu prebiva u vama. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Kad mudraci otiđoše, gle anđeo se Gospodin u snu javi Josipu. Ustani, reče, uzmi dijete i njegovu majku, te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi. On ustane, uzme noću dijete i majku njegovu, te krene u Egipat. I osta ondje do Herodova skončanja, da se ispuni što Gospodin reče po proroku, iz Egipta dozvah sina svoga. Nakon Herodova skončanja, gle, anđeo se Gospodnji javi u snu Josipu u Egiptu. Ustani, reče, uzmi dijete i njegovu majku, te pođi u zemlju Izraelsku, jer su umrli oni koji su djetetu o glavi radili. On ustane, uzme dijete i njegovu majku, te uđe u zemlju Izraelsku. Ali saznavši da Arhelaj vlada Judejom namjesto svoga oca Heroda, bojao se poći onamo, pa upućen u snu, ode u kraj Galilejski. Dođe i nastani se u gradu zvanu Nazaret, da se ispuni što je rečeno po prorocima, zvat će se Nazarećanin. Riječ Gospodnja. Hvaljen Isus i Marija. Draga braćo i sestre, danas slavi crkva Svetu obitelj. Svetu obitelj, kad se spominjemo one jedne velike prave, u najdoslovnijem smislu riječi, svete obitelji, obitelji Isusa, Marije i Josipa, koja ujedno onda poziva svakome od nas. Kad Bog poziva, onda poziva na svetost. Ako bi išta drugoma nas pozivao, to bi u stvari bilo čudno, jer svetost znači biti u zajedništu s Bogom, svetost znači biti u raju, to vam znači biti svet. Sveti su oni koji su ušli u raj, to su sveti. I Bog kad poziva na svetost, onda ne poziva samo mene samoga, spasi se ti, a baš te briga za drugoga, nego nas bode i kaže, pogledaj onoga pored sebe, nije ti svejedno što će s njime biti. I onda u svijetu mi imamo dakako svoje prijatelje, mi imamo svoje susjede, mi imamo tolike ljude oko nas, ali nam svako jednako važan. I od danas, na današnji dan, podsjeća nas crkva time što je istaknula svetu obitelj, koliko unutar svake obitelji u stvari stoji taj poziv, budite sveti. I ne može, zamislite vi kako bi to bilo strašno, kad bi u obitelji imali suprugu koja kaže, baš me briga hoće li se moj suprug spasiti. Kako bi strašno bilo kad bi otac i majka rekli, baš me briga, ne zanima me hoće li moje dijete doći u raj. Kako bi to strašno bilo? Kako bi strašno bilo kad bi muž, suprug rekao, baš me briga, važno je da se ja spasim, važno je da ja uđem u raj. Što će biti sa mojom suprugom ili s mojom djecom? Baš me briga. Prestrašno zvuči i začuti. I to je jedna od najljepših stvari, meni osobno fascinantna u Svetome pismu, da vi imate, jer Sveto pismo je nastalo tijekom tisuća godina, da kad otvorite Sveto pismo od početka do kraja, da ono u stvari ne mijenja nauk, zato što je to stvarno riječ Božja. Konkretno, ako ćete o Svetoj obitelji, otvorite Sveto pismo od prvih stranica do posljednjih stranica, govori na potpuno isti način, bez jedne jedine iznimke. Tijekom više tisuća godina, poziva stalno na isto. Sažeto, toliko je važno da je sažeto čak u jednu zapovijed koja glasi, poštuj oca i majku, da dobro, dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. A tu je u stvari sažeto i ono što se tiče supruga i supruge. Sve je tu sažeto unutri. To se tiče obitelji. Jer pogledajte danas Stari Zavjet. Mogli ste čuti u knjizi
Sirahovoj, to je mudrosna književnost, cijeli ovaj odlomak je govorio stvari o obitelji, o braku, kako bi otac trebao poštivati svoju djecu, kako se odnositi prema njima, kako bi trebala supruga prema mužu svome. Čak govori i za odraslu djecu prema starijem svome ocu. Čujete kako lijepo ovo zvuči. Za oca govori, starijoj, odrasloj osobi. Ako mu razum i klone, budi blag s njime, ne grdi ga, ti koji si u punoj snazi. Jer ne zaboravlja se milost prema ocu, već se uračunava u oprost grijeha. To je stari zavjet. Na toliko mjesta se u starom zavjetu ponavlja obitelj, obitelj, obitelj. I unutar obitelji poštuj oca i majku. Za supruga se stalno govori, on treba biti glava obitelji. I taj suprug, osim što je glava obitelji, treba ljubiti svoju suprugu. Supruga treba poštivati svoga muža. Djeca trebaju slušati roditelje i roditelji trebaju paziti da ne ogorče svoju djecu. To se cijelo vrijeme ponavlja. Današnje drugo čitanje, to vam je poslanica svetog Pavla, apostola Kološanima, upravo je to rekla, još jednom, sažeto, sažeto, sažeto. Evo, hoćete ponovo, muževi, ljubite žene, žene, pokoravajte se svojim muževima, poštujte ih, djeco, slušajte roditelje u svemu, očevi, ne ogorčujte svoje djece. Još jedan puta sažeto i u Novome zavjetu, na toliko mjesta, znači sve to pismo ne mijenja svoga nauka, jer to je riječ Božja, ona stalno ponavlja isto. Zato što očito na ovaj način živeći u jednoj zajednici koja se zove obitelj, svi mogu doći do svetosti. U tome je poanta. Ovo nije nekakva zapovjed. Radi to zato što ti je neko rekao da moraš tako raditi. Nego očito riječ Božja nam kaže, na ovaj način ćete svi u obitelji doći do onoga što želite i sebi i svome bližnjemu, do spasenja. I onda kad čovjek na sve to skupa kaže, pa to se ne može, jer mnogi će to reći, to se ne može, e onda na današnji dan, obično to bude nedjelja u osmini, crkva pred nas stavi primjer svete obitelji. Ako misliš da se ne može, pogledaj svetu obitelj. Pogledaj Isusa, Mariju i Josipa. I gdje se najbolje vidi kako je to moguće? U malim, konkretnim stvarima, svakodnevnim. Pogledajte svetu obitelj. Kad se govori o tome poštivanju, o ljubavi, kad se radi o slušanju, poslušnosti, što nam kaže svetu obitelj, sveto pismo? Evo, slušali ste danas, kao i ja, ovaj odlomak iz Evanđelja po Mateju. Pa je bilo spomenuto kako blažena djevica Marija u onoj noći, kad suprug Josip dolaze i kaže, idemo bježati u Egipat. Kaže, da, idemo bježati u Egipat, zato što si ti moj suprug i kažeš da ćemo tako napraviti. I ustaju se i idu u Egipat. Je li ona mogla reći, ja sam majka Sina Božjega, šta ćeš ti meni govoriti? Mogla je, ali nije to učinila. Nego što kaže, ti si suprug, ti si glava obitelji, idemo. Hoćete vidjeti ljubav Josipovu prema Mariji, znate gdje ćete ju najbolje vidjeti? Gdje se ljubav očituje? U poštivanju. Neću ti učiniti nešto što će tebe povrijediti. Znate gdje je najveći primjer ljubavi Josipa prema Mariji? U tome što je poštivao njezino djevičanstvo. Mi vjerujemo u djevičanstvo blažene djevice Marije za cijelog njezina života. Josip je bio zaljubljen u nju. To je morala biti nevjerojatno lijepa žena. On je s njom bio cijeli život u braku, zajednički, i poštivao njezino djevičanstvo. Ako ćete negdje tražiti ljubav, evo tu tražite ljubav. Toliko te ljubim da neću povrijediti nešto što je tebi sveto. Hoćete li vidjeti Isusa? Kako ćete za njega naći u Svetom pismu? Prejednostavno rečeno, nakon ono što su našli Marija i Josip, što su ga našli u hramu, sjetite se one rečenice, i bio im je poslušan. Nakon što su ga našli, vratili sa sobom doma, kaže, i bio im je poslušan. Jel mogao reći, ja sam Sin Boži, što ćete vi meni govoriti? Mogao je, ali nije to učinio. Zašto? Zato što je on ne samo Sin Boži, nego i sin Marije. Ima za svoga oca i Josipa, ne fizičkog, on je njegov otac. I pošto ima Mariju i Josipa, koji su njegova majka i njegov otac na ovome svijetu, on njih poštuje, zato što je ušao u ovozemnu obitelj.
On je sin Boži, ali je i sin ljudski. On sam će to reći, sin čovječi. Pa kao sin čovječi, on se ponaša kao što bi se trebao ponašati u obitelji sin čovječi. Sluša svoje roditelje. Braćo i sestre, kom god dođe u pamet to, nemoguće je da danas obitelj bude sveta, taj ne govori istinu. Moguće je. Uvijek je bilo moguće. Moguće je bilo u vrijeme Isusa Krista i moguće je i danas. Znate koja je najveća zapreka svetosti? Osuda. Osuda je najveća zapreka svetosti u obitelji. I znate gdje se osuda javlja? Ono kad počnete tražiti mane. Bio bi ja, odnosno bila bi ja poslušna svojem mužu, ali on je takav i takav. Ili muškarac, ljubio bi ja svoju suprugu, ali ona je takva i takva. Ili dijete, ja bi poštivao svoje roditelje, bio bi poslušan, ali oni su takvi i takvi. I onda, nakon što kažemo ali, nakon što smo osudili, onda kažemo, e neću. I onda prestaje svetost. I braćo i sestre, današnji ovaj dan, blagdana svete obitelji, nek bude svima poticaj, daj Bože više svetih obitelji i u hrvatskom narodu. Ustanimo. Ispovjedimo vjeru. Vjerujem u jednoga Boga. Ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Okupljeni oko našeg zajedničkog nebeskog Oca kao velika Božja obitelj, uputimo mu svoje prošnje moleći zajedno. Usliši nas, dobri Oče. Čini, Gospodine, svoju svetu obitelj kao svetu crkvu kvascem novoga zajedništva među ljudima, molimo te. Prosvjetljuj, Bože, ljude u politici i javnom životu, da čuvaju i promiču dostojanstvo obitelji, molimo te. Pomozi, Oče, svim prognanima i iseljenima da u svojim nevoljama i patnjama ne ostanu bez potpore svojih bližnjih, molimo te. Ohrabri, Gospodine, mladiće i djevojke na nesebično darivanje i zauzimanje za život, molimo te. Blagoslovi, Bože, obitelji cijeloga svijeta, kako bi nježnošću, opraštanjem, poštovanjem, vjernošću i nesebičnim služanjem živjeli obiteljsko zajedništvo, molimo te. Nadahnuj, Oče, ovu našu zajednicu, kako bi u njoj svi ljudi mogli naći dom i obitelj, a osobito oni koji su umorni i opterećeni, molimo te.
Primi, Gospodine, sve naše pokojne, osobito pokojne na današnji dan, Đanija i Cvitu Bajlo i Tinu Maričić u svoje nebesko kraljevstvo i obdari ih vječnom radošću. Molimo te. Usliši nam, dobri Oče, molitve i obdari nas svjetlom i snagom svoga duha, kako bismo uvijek navještali dobru vijest da nas ti ljubiš potpunom i neopozivom ljubavlju po Kristu, Gospodinu našem. Molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, prikazujemo ti žrtvu pomirenja i usrdno te molimo. Po zagovoru Djevice Bogorodice i Svetog Josipa, učvrsti naše obitelji u svojoj ljubavi i miru, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Amen. Gore srca. Amen. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Jer je po tajni utjelovljene riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave, dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu svet si, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našemu Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati.
Isto tako, pošto večeraše uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno Ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim mučenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim, papom našim, Franjom, biskupom našim, Želimirom i Milanom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi oče, milostivo k sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u Tvojoj slavi. Po Kristu, našem Gospodinu, tako i na zemlji, kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvede nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodin je bio uvijek s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
tijelo Kristovo. Krv Kristova. Pomolimo se. Dobri Oče, Ti nas hraniš nebeskim otajstvima, daj da se trajno ugledamo u svetu obitelj, te se poslije nevoljavoga života njome pridružimo u vječnoj slavi, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.